Prvo mjesto u Hrvatskoj u potpunosti pokriveno besplatnim bežičnim internetom su Moravice u Gorskom Kotaru. Zahvaljujući entuzijastima okupljenima u forumu mladih, malo goransko mjesto tako postaje poznato diljem Hrvatske. Puno truda, znanja i trošak od 2000 kuna i cijelo mjesto pokriveno je besplatnim bežičnim internetom. Ideja nam je bila da bi informacije trebale biti dostupne svima. I ako svi imamo pristup informacijama, onda imamo svi onu početnu startnu točku od koje krećemo. A krenulo se od točke, budi dobar susjed, dijeli mrežu. Naime, ovi aparati postavljaju se po kućama gdje vlasnici imaju neograničeni internet. To ništa ne zrači, znači ne troši struju kao što su većina mislili to, nego potpuno je znači besplatno i samo treba znači prostor koji na korištenje za taj uređaj. Poznato željezničko čvorište Moravice bile su do sada povezane sa svijetom vlakom. Od sada, zahvaljujući mladim ljudima, povezane su i putem bežičnog, besplatnog interneta. Za provjeriti e-mail, ono što nam je najhitnije, ili vidjeti na našem najdražem portalu nekom, provjeriti vijesti, to nam stvarno dobro dođe. Ovaj projekt dobro dođe svim generacijama. Malo pročitam novine, plaćam režije preko tog net bankinga. Vjerojatno će biti financijski isplativije za ljude, pošto kažem, ovo je vrlo mala sredina, puno ljudi nezaposleno. Ovakvi prizori u Moravicama više nisu rijetkost. Kad sam u šetnji, provjeravam neke statuse sa društvenih mreža i to. Ovi mladi, vrijedni ljudi već razmišljaju korak dalje, pa im je jedna od sljedećih ideja koju bi željeli osigurati svojim sumještanima besplatna telefonija. Za sada ideja koja, tko zna, možda vrlo brzo postane stvarnost.